Možete ga žiti, hodaj. Mama, ja potičem. Kako si to stručno rekla? Ja, tu si čula, ha? 2 po 2. Nima crnjaka.
Tako, lijepo se jedan od druga, da, nemojte se tu tiskati jedna druga, dajte si prostora, vremena, mjesta. Dakle, nitko neće izgubiti svoje jaje, bitno da ga donese, znači doći tam do kraja, klinički sudac je još tamo, vratite se i dobiti kjasiće, sudjelovati u konačnu školu za 3 dana. Ali sad, možete li tako držati, možete li čak tako držati da vam daje na 2 dole, ali ne smijete ga dirati jednom rukom. Ne smijete ga dirati, znači smijete ga. Pokažite svima hostese, redari. Bravo, nećemo zube stavljati. Dakle, sve smo sad razumjeli. Znači, sad gledajte da ne padne vam, znači ako vam jaje padne u ruku, smijete ga staviti opet u žlicu, ali odmah, može? Znači, ajde da vidite za svoj čuvac. Kad krenu pričat, svi se počnemo derat. Može? 3, 2, 1, trči! Mislim, ja bih još trebala ako piše, pišite onda mi. Trebala, ali mislim, ja bih... 15 do 5 već. Ne mislim da ja, znači mora biti pregledno. Mislim, ima neka vrta podaranja, ali ne stigla nisam još, sad imam neka vrta podaranja, a kad onda stigla. Kad sam ovako 6, onda dobro ćemo stigla. Mora biti
Žena koja mi nestaje, žena koja je dobro puži. Malo kasnije. Ja najbolj ti to. Aha, ja nisam gledao. To je to. Pa je si drugi korak. Ne, 3 puta na godinu. Smo imali raspravljanje. Ganz iste so. Ovo nije su onako lijepo za sliku, ne? Pridemo se za ruke!
Ali isto tako time je htio reći da ne možemo živjeti niti samo od zraka i ljubavi, da moramo živjeti od čisto materijalnih stvari. Hvala ljudima, oni su se potrudili. Hvala njima, evo. Jako je važno napraviti znak križa prije jela i znak križa poslije jela. Na taj način zahvaljujemo ljudima, na taj način zapravo želimo reći hvala vam što ste ovim križem podijelili barem na 4 dijela. Znate, kad prerežete picu više puta, onda zapravo uvijek radite križ. Uvijek radite križ. Zato je križ blagoslov. Jer u tom križu je dijeljenje s drugima. Zato hvala ljudima. I zato neka ova, dakle ta gesta zapravo bude dobar uvod u ovu 10. postaju gdje Isusa slače i klanjamo ti se Kriste i blagoslivljamo te. Na ovoj postaji molit ćemo da nam Gospodin obnovi čistoću srca. Televizija, časopisi, internet, različite društvene elektronske mreže vrve nečednim slikama. Čovjeka se nerijetko svodi na komad mesa. Danas su i muškarac i žena opterećeni svojim izgledom, svojim proporcijama i kilogramima. Mnogi se podvrgavaju estetskim zahvatima, najbolji kako bi izmijenili svoj izgled u želji da postignu vanjski status. Jer u svijetu u kojem živiš, svijetu Facebooka i zvištačenih profila, vrijedan si onoliko koliko dobro ili loše izgledaš. Doista. Odgovori si na pitanje, koliko sebe cijeniš s obzirom na izgled? Bi li htjela ili htio biti netko drugi, sladan? Koliko vjeruješ da baš takav, različit i jedinstven u odnosu na druge, odražavaš Božju sliku, ljepotu njegovog stvaralačkog genija, a da je ono što ti želiš tvoja slika ili slika nekog tko te želi podrediti svojim ljudskim ograničenim mjerilima. Želiš li doista biti kopija? Nadam se da smo svi poslušali, da smo čuli ovo što je napisano u ovoj postaji. Evo jedna zapravo crtica iz prijašnjeg života koje sam, prije 3 godine, postavio sam pitanje krizmanicima koje je zadovoljno sa svojim izgledom. Možda sam to lanjske godine rekao. Neka dignu u zrak, dakle to je bilo pitanje, na toj krizmaničkoj grupi, ruku koji su zadovoljni svojim izgledom. Manje više svi dečki su digli ruku u zrak. A djevojke su ostale pa pomalo onako u strani. Možete misliti, mlada osoba, lijepa osoba, draga osoba, simpatična osoba, dragi Bog nas je tako stvorio. One nezadovoljne, i kad malo uđete zapravo u sadržaj tog njihovog nezadovoljstva, zapravo dođete do ponovo onog otkrića da smo mi ljudi često tako blesavi. I hoćemo se svidjeti ovom dečku, onom curi, i svašta, pa na plastičnu operaciju će ljudi otići, samo da se tijelom da se dopadnu. Zato cijeniti sebe, cijeniti Božje djelo u vama. I to vam onda niko ne može uzeti. A najviše cijeniti čisto srce. Ova postaje pogotovo to traži. Čisto srce. Ako vam je to upravljano, ako nam je to upravljano, ništa. Ako nemamo čisto srce, možemo se ne znam kako prekriti, sa čime sve ne. Isuse čistog srca, učini srce moje po srcu svom. Isuse čistoga srca, učini srce moje po srcu svom.
Cijeli dan ništa i baš me briga. Je, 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 je. Wow, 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 wow. Kao potvrdu tome ću vam sad izreći jedan događaj. Kada je, nažalost, bio sam u Ludbregu, jedan čovjek napravio suicid, bacivši se pod vlak. Jedna je osoba u vlaku rekla, ljudi, netko se bacio pod vlak, ajmo napraviti fotku. Pazite, mi tu živimo, mi živimo u takvom društvu. Ima jedan film koji o tome govori, gledali ste ga možda, Kick Ass. Gledali taj film, vi mlađi. Da. U toj prvom, dakle, filmu događa se gotovo ista stvar. Znači, ljudi su sve pretvorili u predstavu. I smrt je ovdje bila predstava. Dakle, Kristov križ, Kalvarija je bila predstava za velik dio ljudi. A za nas to neće biti. Dakle, ko može, kome se čini zgodnim, ko nije na prašini i koji jeste na prašini, obično na toj postaji znademo kleknuti. Ja neću, zbog sasvim određenih razloga, ali redovito smo znali klečati na toj postaji. Pa evo, ako vam je zgodno, ako ne budete zaprljili se previše, nekako probajte. Dvanaesta postaja. Isus umire na križu. Klanjamo ti se, Kriste, blagoslivljamo te. Danas ljudi puno više stradavaju nego li prije. I tebi je vjerojatno netko umro. Netko tko ti je bio izuzetno drag. Možda još osjećaš prazninu. Možda je to tvoj djed ili baka, otac ili majka, možda vlastiti muž ili žena, vlastito dijete. Dogodilo se, bolest, prometna nesreća, očekivano, neočekivano, iznenadna, šokantno. Dobro je u ovoj postaji sjetiti se naših dragih pokojnika, posvetiti ovu postaju njima u korist. Možda su u čistilištu i trpe muke, koje ovdje na zemlji nisu stigli otrpjeti za svoje spasenje. No možeš moliti i za sebe, jer osjećaš da nisi prikladno oprostio od njih. Možda si im zamjerio što su otišli bez pozdrava, ili si zamjerio Bogu što ih je uzeo prije vremena. Isus umirući na križu, prije nego će izdahnuti, govori onom dobrom razbojniku: još danas bit ćeš sa mnom u raju. I to samo na njegovu poniznu molbu: sjeti me se. Doista, nije presudno pitanje kada će netko umrijeti. Pitanje je kako će umrijeti. Isus je umro tako da je s posljednjim dahom potvrdio svoju vjeru u Boga.